želimo pozitivne promjene u našoj zajednici. Naša je odgovornost da se uključimo u razvoj naše zajednice i zato se redovno se informišemo i održavamo sastanke. Znamo što želimo u zajednici i postavljamo realne ciljeve. Udružujemo se i gradimo povjerenje među ljudima. Komuniciramo. Dajemo priliku svima da učestvuju u akciji. Borimo se za svoju zajednicu. Slavimo svoje pobjede i družimo. Mi znamo šta nam je najpotrebnije i organizujemo se za promjene. Organiziranje zajednice je dugoročan sistematičan proces u kojem građani sami se uključuju, analiziraju svoju zajednicu, definišu probleme, mapiraju resurse i onda rade na rješavanju problema koje sami mogu da urade. Mi taj proces koordiniramo i pomažemo aktivistima iz 10 mjesnih zajednica da ga praktično i vodi. Redovno komuniciraju i razgovaraju sa svim svojim udruženjima, neformalnim grupama, klubovima svih generacija. U mjesnim zajednicama Sivinhan, Gornja Tuzla, Požarnica, zatim Tušanj, Sjenjak kao gradske mjesne zajednice, ali isto tako i Grabovica, Solina, Lipnica, Kula, čak i Dragunja. Nama je u cilju da što više zajednica uključimo u ovaj proces i također da im obezbijedimo prostor kako bi oni imali mjesto i vrijeme da makar svaka 2 mjeseca zajednički razvijene šta su to uspjeli, šta je to dobro bilo i realizovano, a šta nije. Taj nekakav povezivanje građana je u stvari ono što je naš najveći doprinos svemu tome i što su oni sami rekli kao organizatori zaista da im je jako značajno. Na taj način oni uče jedni od drugih, ali daju dobre inovativne ideje jednim drugima kako da bolje i brže motiviraju i uključe sve grupe građana da bi danas sutra imali aktivne građane u našim zajednicama. Sve zajednice ukoliko su mreže, znači zajednica ima mogućnost kao prvo razmjene iskustava. Jednim drugima možemo predočiti neke dobre ideje kako radimo u svojim zajednicama, isto tako naučiti iz drugih zajednica. Osim toga, lakše dolazimo do projekata i do ideja za sve što da apliciramo za neke projekte i na koji način. I osim toga, značajno i šta apliciramo. Nekad možda u zajednici nismo svjesni što nam je to najpotrebno, ali kad vidimo kako to rade druge zajednice, možda dođemo na kakav način na ideju. Zašto aplicirati? Ja mislim da je prednost u svakom slučaju što se može ostvariti bilo koji projekat tako u saradnji sa fondacijom, sa bilo s kojom organizacijom, znači ide se naprijed, znači prave se novi projekti, znači ide sve nabolje u odnosu na one mjesne zajednice koje ne surađuju, znači koje ne apliciraju, koje nemaju aktivnosti, znači ne mogu ništa ni uraditi. Saradnja sa ostalim, znači to su mreža aktivnih zajednica, mi smo dobili mnogo više nego što se materijalno može pokazati, znači dobili smo velika saznanja šta se radi u drugim mjesnim zajednicama, kako se rješavaju pitanja, upoznali smo se sa ljudima, osobama iz tih mjesnih zajednica, uzimamo iskustva, razmjenjujemo iskustva, također vrlo je bitno, znači upoznavanje da mladi se upoznaju, da mladi, da se što više, moja želja lično je da pokrenemo mladi i djecu, da oni postanu aktivniji. Znači ja sam volonter već 10 godina i vrlo dobro znam kako biti mlada osoba i pokušati učiniti nešto za svoju zajednicu i biti aktivan u svojoj zajednici. Ja sam sretna što mogu reći da su ti odrasli ljudi koji su u savjetu mjesne zajednice na nekim funkcijama i prepoznali moj aktivizam, tako da ja aktivno sudjelujem u promjenama u našoj lokalnoj zajednici. Zbog toga dolazi u sukob, u konfliktu, u komunikaciji, jer različiti su interesi nas, mladih i odraslih. Mi namećemo svoje potrebe, oni imaju svoje, ali ipak na kraju razgovorima, zajedničkim projektima mi dolazimo do zajedničkih rješenja i zadovoljavaju se interesi jednih i drugih. Dakle, nije dobro da škola radi zasebno, da zajednica radi zasebno. Mi nastojimo da škola povezuje zajednicu i da zajednica povezuje školu. Sve aktivnosti koje radimo, bilo da je to riječ o akcijama humanitarnim, bilo da je to riječ o nekim projektima koji su zabavnog karaktera, mi obavezno računamo na zajednicu. Računamo na njihovu pomoć, na njihovu saradnju.
svi smo znači jedna sretna zajednica u prvom redu.